Iako će hrvatski prijevod knjige Kapital u 21. stoljeću francuskog ekonomista Thomas Pikettyja biti objavljen tek za 2 tjedna, hrvatski su građani već na stranim jezicima otkrili tu književnu senzaciju. Strana izdanja knjige odavno su razgrbljena u zagrebačkim knjižarama, a u gradu je teško pronaći osobu koja knjigu već nije pročitala. Vidim da nosite Pikettyja, jeste li čitali knjigu? Da, naravno, čitao sam ju. I što mislite o njoj? Pa mislim da je dosta jasno objasnio da stopa povrata na kapital je uvijek veća od stope rasta nacionalnog dohotka u cjelini. Istina je da Piketty obrađuje bogatstvo i prihode, ali čini mi se da zanemaruje statistike o potrošnji. Po meni su njegove matematičke analize prejednostavne. Pa čini mi se da je kao Saint-Simon početkom 19. stoljeća dokazao da će naslijeđeno bogatstvo uvijek brže rasti nego ono zarađeno bogatstvo. A čini mi se da je možda malo nedovoljno historijski specifično definirao pojmove rada i kapitala, ali sve u svemu je u redu. Pa meni se sviđa što on opovrgava teze Simona Kuzneca koji je govorio da je danas distribucija kapitala pravednija nego u vrijeme industrializacije. Knjiga mi se sviđa jer mislim da je redistribuciju bogatstva potrebno napraviti s konfisciranjem imovine od bogatih. Što mislite o Pikettyjevom kapitalu? Čujte, on pokušava ukinuti spiralu inegalitarizma, a u isto vrijeme zadržati kompetitivnost. Ja ne znam što bi vam rekla na to. Pa sviđa mi se što Piketty primjećuje da je akumulacija bogatstva bila zaustavljena tijekom Drugog svjetskog rata. Pa meni je osobno lakše zamisliti da kapitalizam propadne nego da elite pristanu na Pikettyjeve predloge. Što mislite o Pikettyjevom kapitalu? Pa ne znam, pa na naslovnici piše velikim slovima kapital, što uopće nema veze sa Marksovim kapitalom. Malo ste razočarani, znači? Pa malo, da. Ali dobro, da se pročitati. I hrvatski premijer Zoran Milanović je, pored svojih brojnih obaveza, našao vremena za krupni zalogaj. Pročitao je Pikettyjev Kapital u 21. stoljeću i to mu je nova omiljena knjiga. Na koji će se način Pikettyjeva ideja o globalnom oporezivanju bogatih odraziti na hrvatsku politiku i gospodarstvo, pokazat će vrijeme.